Dobrodošli ljubitelji motora. Ovaj video će biti kratak. Kažu da je u Švedskoj saobraćajna kultura na visokom nivou. Evo 3 primjera koji govore suprotno, a desili su se u toku jedne vožnje. U prvom primjeru sam primijetio na 1 kilometar iza mene da nailazi ambulanta. Pomakao sam se u stranu kako bi napravio mjesta da kad me stigne može neometano proći. Vozila ispred mene su učinila nešto sasvim suprotno. Evo pogledajte što se desilo. Drugi primjer je sigurno nešto na što ste navikli, ali ipak je pokazatelj krajnje bahatosti. Preticanje na duploj i punoj liniji je rizik, a ne donosi mnogo koristi. Možda nekoliko desetina sekundi, pošto je uskoro došao pravac na kojem je moglo bezbjedno da se prestiže. Treći primjer ne predstavlja neku veliku opasnost, ali pokazuje koliko neki vozači imaju malo strpljenja. Umjesto da sačeka da se rampa digne i crvena svjetla ugase, motorista prolazi razmišljajući sigurno da smo mi ostali budale što čekamo da se otvori prolaz i da krenemo. Šta bi se desilo da se pokretni most zaglavio i da je on naišao prije nego što se moglo proći? Tko bi onda bio budala? Ovo bi bilo sve za ovaj put. Pozdrav i čuvajte se.